Mrkva, breskva, tikvice, jabuka, kruška. Salata. Bonus, baby, baby bonus. Dobar dan i dobro mi došli. Njam njam je, kao što vidite, u blagdanskom raspoloženju i zato danas radimo jedan ukusan božićni kolač, ali od mrkve. Vjerujte, svidjet će se i vama i vašim mališanima. Imamo ovdje odvojena 4 jajeta, odnosno 4 žutanjka i 4 bjelanjka. Ono što je kao kod svakog kolača karakteristično, prvo ćemo izmiksati žutanjke sa šećerom. Koliko šećera? Otprilike nekakvih 8 do 10 deka, po potrebi možete količinu i smanjiti. Ja ih obično smanjujem. Ja ću sada staviti onako kako inače radim, sa nekakvih 8 žlica smeđeg šećera. Evo ga. I sada ćemo u smjesu dodavati redom što ide. Ovdje imamo 10 deka samljevenih oraha, koje ću samo umiješati. I ono po čemu je kolač poznat, dodajemo mrkvu. Otprilike nekakvih 20 deka. Na ribane, može biti i sitnije ribana, ovo će biti dovoljno. Opet ćemo sve izmiješati. Dodat ću jedan vanili šećer. Ono po čemu se božićni kolač poznati, malo cimeta. I sada ću u jednoj posudi zamiješati jedan prašak za pecivo i naravno integralno brašno. 4 žlice brašna i prašak za pecivo. I sve ćemo dodati ovoj prvobitni smjes. Evo i za kraj u smjesu još ću naribati korice od naranđe. Vi po želji možete staviti, recimo ako volite, i malo klinčića. Također je vrlo fino. Naranđu ću sačuvati jer će nam trebati sok za kasnije. I još preostaje samo izmiksati bjelanjke i sve umiješati. Evo sad kada je snijeg gotov, praktički smjesa je gotova. Potrebno je samo još sve skupa zamiješati i potom staviti na pečenje. Evo i ovakvu smjesu ću ja sad izliti u kalup za pečenje. Imam ovako danas jedan duguljasti, vi vjerojatno imate nekakve drugačije kod kuće. Vjerujte, koji god da je, bit će super. Samo ćemo sve izliti. I ovako pripremljen, može ići u pečnicu. Nakon 40 minuta kolač se pekao na 180 stupnjeva. Evo, kao što vidite, super je ispao, jako fino miriše. Ja ću ga sada narezati i servirati na ovako kriške. Uzet ću džem od marelice, vi možete servirati uz sok od naranđe, posipati možda sa čokoladom, šta god želite.
ja ću servirati sa malo džema od Marelice. I ono što ću si dodati na kraju, mi se to strašno sviđa, jako je fino, pokapat ću sve sa još malo soka od naranđe. Moram priznati da ovaj kolač doista miriše na Božić. Pozdravljam vas, idem uživati u kolaču. Dobar tek i doviđenja!